Hvaru je hvale vrijedan projekt Hrvatske poljoprivredne agencije. Smatram da je ova inicijativa izuzetno bitna, isključivo radi toga jer ima uz promotivni karakter ima i edukacijski karakter, odnosno potrošači kada vide oznaku proizvoda s hrvatskih farmi jasno znaju da je riječ o kvalitetnom, provjerenom i sigurnom proizvodu. Svakako da je tržišno pozicioniranje naših proizvođača jedan od najvećih problema i jedan od najznačajnijih činitelja koji limitiraju razvitak poljoprivrede i prehrambene industrije u cjelini. I u tom segmentu, osim čitavog niza zakonskih rješenja i na razini i podzakonskih akata, također vrlo je bitno podizati svijest naših proizvođača, podizati svijest o potrebi konzumiranja hrvatskih proizvoda, kvalitetnih, svježih proizvoda i evo u tom segmentu, Hrvatska poljoprivredna agencija kao potporna institucija ministarstva organizira ovu manifestaciju doručak sa hrvatskih farmi jer našim potrošačima želimo osigurati kvalitetne, svježe, zdrave proizvode, proizvode sa hrvatskih farmi i sa hrvatskih polja. Mislim da je projekat dobar i da je trebalo to već davnih dana napraviti neko jer dosta ljudi ni ne cijene našu proizvodnju, našu muku jer to je posao od 0 do 24, 365 dana. Bez obzira što neki kažu da poljoprivrednici žive, mi nismo poljoprivrednici, ja sam osobno stočar, i mi nemamo, stalno je ciklus prašenja i sve ostale druge stvari, zime i sve ostalo, tako da mislim da je to dobar put da ljudi prepoznaju kvalitetu. Ispred Udruge branitelja proizvođača Panonija mogu pohvaliti da treba raditi na razvijanju svijesti naših građana s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo. I mi kao branitelji prepoznali smo situaciju i udružili smo se, već nekoliko godina se nalazimo na tržištu, zajedničkim snagama nešto možemo, a svako ponaosob vrlo teško.